Dobar večer. Dan državnosti je osim burom te oblacima i mjestimičnom kišom obilježen je relativno niskom temperaturom na kopnu te na dijelu sjevernog Jadrana. Ona je bila većinom od 18 do 23 stupnja. Na ostalom pak dijelu Jadrana izmjerene su vrijednosti između 24 i 28. Sutra podjednako toplo, ali uz jaču buru na moru, posebice na sjevernom dijelu Jadrana. Pritom će oblačnije biti na jugu i istoku zemlje, jer će zbog ciklone na jugoistoku kontinenta do tih dijelova Lijepe naše stići veća količina vlažnog zraka. Stoga će u Slavoniji i Baranji utorak biti promjenjivo oblačno. Ponegdje može biti kiše ili ponekog pljuska i to uglavnom od sredine dana. Puhat će slab i umjeren sjeveroistočni i sjeverni vjetar. Najniža temperatura od 11 do 13, a najviša dnevna između 21 i 23 stupnja. Podjednake vrijednosti temperature predviđaju se i u zapadnijim područjima gdje će također povremeno puhati umjeren, poslije podne na udare moguće i jak sjeveroistočnjak. Oblaka će ovdje biti manje nego na istoku, no u drugome dijelu dana nije isključena mjestimična kiša. Ujutro pak ponegdje može biti magle, kao i u kotlinama Gorske Hrvatske. A dan će na sjevernom Jadranu obilovati suncem uz više oblaka samo mjestimice u Hrvatskom primorju gdje je moguće i malo kiše poslijepodne. Kiša je vjerojatnija u Gorju i u unutrašnjosti Istre. Puhat će sjeveroistočnjak, ponegdje na udare jaka, na obali i na moru bura, mjestimice jaka s olujnim udarima. Jake bure, moguće na udare i olujne, bit će i ponegdje uz obalu srednjeg Jadrana, a na otvorenome moru puhat će sjeverac i sjeverozapadnjak. Na sjeveru Dalmacije pritom će prevladavati sunčano, a prema jugu se predviđa oblačnije uz mogućnost za kišu. Na krajnjem jugu Hrvatske promjenjivo oblačno sa sunčanim razdobljima, a vjerojatno za kišu, odnosno lokalne neverine, bit će još malo veća. Uz buru, mjestimice na udare jaku, te sjeverac na otvorenome moru, temperatura će danju porasti do vrijednosti između 24 i 27 stupnjeva. Do četvrtka i dalje promjenjivo oblačno s povremenom kišom koja je najizglednija u istočnim predjelima te bez veće promjene temperature zraka. U petak malo toplije, no ponegdje treba računati na kišu i grmljavinu, posebice u drugome dijelu dana. Puhat će sjeveroistočnjak i sjeverac, potom i sjeverozapadnjak. Na Jadranu je kiša vjerojatnija na jugu, posebno na prijelazu od srijede na četvrtak. Preko sutra će još puhati bura, ponegdje jaka s olujnim udarima. U četvrtak će oslabjeti te okrenuti na sjeverozapadni, zatim u petak kada će prevladavati sunčano i zapadni i jugozapadni vjetar. I na moru će postupno biti toplije u drugome dijelu tjedna. A posljednji dan lipnja te sami početak srpnja donose, kako se danas čini, povratak ljetnih vrijednosti temperature. Pritom uz obilje sunca, no još uvijek vjerojatno neće biti posve stabilno. Toliko u ovom izvješću o vremenu. Želim vam ugodan nastavak praznične večeri. Doviđenja.